Draga braćo, cijenjeni džemate, može li čovjek u društvo odabranih? Može. Potrebno je načiniti korake koji ga u to društvo vode, kojima će hodeći ukrasiti sebe osobinama kojima se odabrani kite. Darežljivost je osobina odabranih. Oni koji u skupinu odabranih žele, oni od onoga čime ih je uzvišeni opskrbio u granicama mogućnosti svojih dijeli. Kad kažemo u granicama mogućnosti, podrazumijevamo da daje od onoga što je i njemu drago. Nije dobročinstvo dijeliti ono što ni nama ne treba. Muhammed ibn Fudail u jednoj predaji nam kazuje o beduinu koji je imao veliko stado ovaca, ali je malo dijelio sadake, a i kad bi dijelio, uvijek je davao najbolesniju i najslabiju ovcu. Jednom je u snu vidio kako ovce njegovoga stada napadaju na njega, a one bolesne i slabe ga brane. Kad se iz sna probudio, rekao je: tako mi Boga, vaše društvo ću osnažiti, i od tada je dijelio ono što je i njemu drago. Ko u skupinu odabranih želi, on Kur'an uči, jer je to osobina koja odabrane krasi. S Kur'anom se svakodnevno druži. Džini su bili oduševljeni slušanjem Kur'ana. Učiti Kur'an je ibadet. Ibadet je to, braćo, makar ništa od proučenog ne razumjeli, jer za svaki proučeni harf poslanik Muhammed alejhiselam nam je objasnio: knjiži nam se 10 sevapa. Ne velim, reče poslanik, da je elif lam mim harf, već je elif harf, lam je harf, mim je harf. A i za slušanje Kur'ana nagrada je kao i za učenja. Stoga nam Svevišnji u Kur'anu jasno kazuje: ve iza kurijel Kur'anu festemiu lehu. A kada se Kur'an uči, vi ga slušajte i šutite. Kako bi nam se Allah dželešanuhu smilovao, kako bismo i učeći i Kur'an slušajući hodili u skupinu odabranih. Potrebno je, braćo, da povedemo ozbiljnu brigu, da se ozbiljno zamislimo da li smo mi skupina, živimo li mi vrijeme koje je poslanik nagovijestio da će se ljudi natjecati ko će Kur'an ljepše učiti, a propise njegove zanemariti. Kad govorimo o učenju Kur'ana, onda to, braćo, podrazumijeva življenje onoga što se uči, onoga što se iz Kur'ana čita, onoga što kad drugi Kur'an uče, mi slušamo. Osobina koja odabrane krasi je da se oni druže s onima koji ih na ahiret podsjećaju, koji ih na dobro djelo podstiču. Čovjek se obično druži s onima koji imaju sklonosti kao on, koji ima ciljeve kao on. Čovjek se cijeni prema društvu svom, zato je važno da se družimo s onima koji nas na dobročinstvo podstiču, koji nas na ahiret i na susret s gospodarom svjetova podsjećaju, koji zajedno s nama dunjalučkom stazom hodeći idu u skupinu odabranih, koji zajedno s nama hodeći dunjalučkom stazom pripremaju se za susret s gospodarom svjetova. Bdjenje nad održavanjem rodbinskih veza krasi odabrane. Ta veza rodbinska, predaja nam kazuje, za Allahov dželešanuhu prijesto je zakačena, otuda ona zbori: dovu čini gospodaru, zaštiti onoga koji mene štiti, zanemari onoga koji mene zanemari. Vjernička je osobina. Osobina onih koji žele biti skupina odabranih, da nad rodbinskim vezama bdiju,
Mejmun bin Mihran nas uči da postoje 3 stvari koje smo mi kao vjernici obavezni. Svejedno jesmo li ih obavezni prema vjerniku ili nevjerniku, ako smo nešto obećali, dužni smo to ispuniti, svejedno jesmo li to obećali muslimanu ili ne. Obavezni smo, veli on, održavati vezu rodbinsku, svejedno je li nam taj s kojim vezu smo obavezni održavati, taj koji nam je rodbine musliman ili ne. I kada nam se nešto povjeri, obavezni smo taj emanet ispuniti bez obzira je li to prema vjerniku ili ne, muslimanu ili ne. Te osobine krase čovjeka koji želi koračati u društvo odabranih, a oni koji se osobinama odabranih kite, oni bolesne obilaze. Podsjetit ću nas da uzvišeni Bog u hadisi kuciji jednoj veli: robe moj, bio sam bolestan, pa me nisi obišao, Gospodaru, kako ćeš ti bolestan biti? Taj i taj rob moj bolestan bijaše, da si ga obišao, mene bi tamo našao. Pomoći bratu muslimanu, pomoći čovjeku vjernička je dužnost. Poslanik Muhammed alejselam veli: ko otkloni nevolju od svoga brata, Allah dželešanu će otkloniti njegove na sudnjemu danu. Dova kod bolesnika posebno je poželjna, a nećemo smetnuti s uma da kad musliman, kad čovjek moli za svoga brata, meleki mole za njega. Otuda, ako nam je stalo da u skupinu odabranih kročimo, ispunjavajmo tu svoju obavezu iz suneta pejgamberovog proizašlu, i to je ispunjavajmo na način da svojom posjetom bolesnoga ne opteretimo, već da mu budemo razgala i radost, da za njega činimo dovu, a meleki će za nas. Osobina koja krasi one koji žele u skupinu odabranih je da se često prisjećaju smrti. Poslanik Muhammed alejselam nam je kazivao da postoje 2 vajza, 2 opominjača koji nas neprekidno uče, podsjećaju, opominju. Jedan je krajnje rječit, drugi je krajnje šutljiv. Rječiti opominjač je Kur'an sa 114 poglavlja, sa preko 6000 ajeta, neprekidno nas opominje da sa staze prave ne skrenemo, da stazom koja nas u skupinu odabranih vodi kročimo. A šutljivi opominjač je smrt. Ne kazuje ništa, a snažno nas opominje. Opominje nas da niko od nas ne zna šta će raditi sutra i da svaki tren trebamo iskoristiti na ovome svijetu kako bi se dobrim dijelom naoružali, kako bismo uz sebe, kad Bogu dragome u susret krenemo, imali onu popudbinu koja će nam biti na pomoći, koja će nam biti prijatelj kada nas svi drugi prijatelji napuste, koja će nas u kaburu od azaba kaburskog braniti, koji će nam omogućiti da knjigu djela u desnu ruku primimo, zahvaljujući kojem ćemo tom prijatelju koji se dobra djela zovu biti od onih kojima će Svevišnji reći: selamun alejkum tibtum fedhuluha halidin, mir neka je na vas, spašeni ste u džennet, da boravite vječno, stupite. Skupina odabranih su i oni koji su razumjeli poslanikov hadis u kojem on veli: men kane yu'minu billahi vel yevmil ahiri felijekul hajren ev lijesmut. Ko vjeruje Allaha i sudnji dan, neka govori samo ono što je dobro ili neka šuti. Vjerniku, onome koji toj skupini odabranih žudi, ne priliči ružna riječ, ne priliči psovka, ne priliči ogovaranje. Vjernici se, tako nas Svevišnji u objavi uči, ružnim nadimcima ne nazivaju. Oni se međusobno ne ponižavaju, ne optužuju, ne vrijeđaju. Vjernik koji u skupinu odabranih želi zna da je lijepa riječ poput čvrsto ukorijenjenoga stabla koje neprekidno plod daje. Eto, ta lijepa riječ koja treba da nas krasi jest ona koja će biti ploda slatkoga kad se pri susretu s Gospodarom svjetova susretnemo.
Ko u skupinu odabranih žudi? On je ponizan, skroman, prema siromašnima pažljiv, prema potrebitima milostiv. Niko nama, braćo, ne stoji na putu da činimo korake koji će nas u skupinu odabranih voditi, a odabrani će biti u društvu poslanika i šehida. Može li čovjek u skupinu odabranih? Može, ali je potrebno da svoje vrijeme na dunjaluku poklonjeno iskoristi onako kako će Allah biti zadovoljan, da ide stazom kojom je hodio poslanik i ashabi njegovi, da ide stazom koja ga vodi u društvo poslaniku, koja će ga smjestiti u društvo odabranih. Molim Svevišnjeg da nas na tom putu pomogne. Amin.